Gdje otići za doček nove 2017. godine? Ovo se pitanje, možemo reći, postavlja već prvim dolaskom hladnih jutara i prvih vjetrova. Europa, regija ili rodni kraj? Provjerili smo s Mostarcima gdje će dočekati najluđu noć u godini i što očekuju od nove 2017. godine. U Dubrovnik. I što očekuješ u nove godini? Pa evo, ne znam, da će biti puno uspješnija od ove. Pa pošto ja imam tri djevojčice, ja moram kući biti. Evo, što očekujete u novoj 2017. Pa da bude bar ista kao 2016. Da ne bude gora. Ako već ne može bolje, evo. Sara je na otvorenom. I što očekujete u novoj godini? Pa šta, zdravlja, sreće, veselje, šta će? Neću biti tu, bit će odsutna. Evo, što očekujete u novoj godini? Očekujem malo bolje nego u ovoj. Pa, doma. A što očekujete u novoj 2017? Sve bolje i bolje. Beč, Prag, Budimpešta i Italija najtraženija su europska odredišta za ispraćaj 2016. te i doček nove 2017. godine. Za one koji žele novu godinu dočekati ipak izvan starog kontinenta, prvi izbor je Malta. Za doček nove godine u tropskim klimatskim uvjetima potrebno je izdvojiti čak do 2000 konvertibilnih maraka za jednu osobu. Za te novce slavlje se produžuje na 7 dana u hotelu s 5 zvjezdica. Za novu godinu imate jako znači povoljne aranžmane gdje putovanje uključuje putovanje autobusom. I onda recimo imate znači putovanje aranžman od 5 dana gdje cijena iznosi 240 konvertibilnih maraka i to je za sve ove znači građane koje su manje kupovne moći naravno, znači jako povoljno. Iznimno bogat sadržaj i relativno malena udaljenost, Zagreb također svrstavaju među favorite za najluđu noć destinacija za doček nove godine. Iz agencije poručuju kako vlada veliko zanimanje i za skupe i egzotične zemlje poput Maldiva, Indije i Egipta. Izgleda da kupovna moć dijela naših sugrađana sa svakom novom godinom raste. Mostarcima i onima koji dolaze u Mostar preporučamo adventski zimski mostarski grad s uzbudljivim i bogatim novogodišnjim programom prilagođenim svim uzrastima. Imamo želju našim gledateljima kazati poznatu uzrečicu kako nije bitno gdje si, već s kim si. Provedite najljepšu noć u godini s osobama koje volite. Sretnu i uspješnu novu 2017. godinu želim vam baš Prvi TV.